Ovo je odličan primjer kako trebate reagirati ako vam se dogodi nešto loše. Kad imate lošu vijest, najbolje je objaviti sam. Jer je u tom trenutku i usmjeravate u željenom smjeru. Znači možete reći, vozio sam oprezno, nisam bio pijan, sve ono što može ići u vašu korist i reći jednostavno dogodilo se. Svi razumiju da se nesreća može dogoditi, ali vas automatski gledaju pozitivno jer ste izašli sami s tom vijesti, automatski smatraju da ste nevini, da nemate što skrivati. Zašto to još nije nitko od naših političara do sad shvatio? Zato što još moraju puno toga naučiti o komuniciranju s javnosti i puno toga o kriznom komuniciranju. Ovo je jedno od osnovnih pravila. Ako imaš lošu vijest, saopći sam. Prvo, znači uvriježeno je pravilo, nasuprot onom mišljenju javnosti, mi svima govorimo trebaju govoriti istinu. Jer kad tad uvijek javnost istjera istinu na čistac. Znači odmah ti najbolje na početku reći istinu. I kogod ovako nastupa, stvara dojam da govori istinu, da istinito nastupa. Ono što se može dogoditi u suprotnim situacijama je da od malog, minornog incidenta iz kojeg ste pobjegli iz bilo kojeg razloga, dođete do afere koja vam može ugroziti karijeru. Ne moramo ići daleko, najbolji primjer je Banović. Neću nekom to neću uopće, da je u šoku. HNS je se dobro. Pa da. Nema. Znao, pravi problem na pravi način.